Pseći odnos ljudima je ponekad toliko snažan da će učiniti sve za svoje vlasnike koje vole. Najhrabriji psi izdvajaju se kao nevjerojatno odani i neustrašivi kućni ljubimci. Koji su to psi? Prije nego krenemo s listom, zamolio bih te da podijeliš ovaj video na svojem Facebook profilu pomoću tipkice podijeli ispod videa kako bi i tvoji prijatelji i prijateljice vidjeli posjeduju li i oni najhrabrijeg psa. Slijedi lista top 10 najhrabrijih pasmina pasa na svijetu. Na 10. mjestu liste nalazi se kafkaski ovčar. Kafkaski ovčar je veliki, prekrasni i izuzetno snažni pas, poznat kao veliki pas čuvar. Mogu narasti do 76 cm i težiti do 90 kg. Kafkaski ovčari su oprezni, dominantni, brzi, mirni i snažni. S druge strane imaju izuzetno izraženi teritorijalni nagon i neće posustati pred uljezima. U prošlosti ovi psi su štitili stoku od medvjeda i vukova, a danas su odlični čuvari kuća. Kod ovih pasa neophodna je rana socijalizacija i dresura poslušnosti. Na 9. mjestu liste nalazi se američki pitbull terijer. Američki pitbull terijer poznati je i kao agresivan i opasan pas. Naravno, ovo je potpuna laž jer se radi o psu koji obožava obitelj, vlasnike i djecu. Američki pitbull terijer psi su ljubazni, odani, poslušni, pametni, snažni, prijateljski i oprezni. Za njihovu opasnu percepciju kriva je njihova prošlost. Naime, ovi psi su neustrašivi i izuzetno hrabri kada je u pitanju obrana vlasnika od drugih životinja i često su se zbog ove karakteristike i izuzetne snage koristili u borbama pasa. Ipak, prema testovima temperamenta koji se koriste za test agresivnosti pasa, američki pitbull terijer imaju prolaznost od 87,4%, a zlatni retriever na primjer 85,6%. Dakle, s ranom socijalizacijom i dobrim odnošenjem prema ovim psima postaće neustrašivi obiteljski čuvari. Na 8. mjestu liste nalazi se Cane Corso pas. Cane Corso je veliki, snažni i atletski pas čuvar. U vrijeme Rimskog carstva koristili su se kao osobni psi čuvari. Cane Corso psi su zaštitnički nastrojeni, oprezni, stabilni, mirni i tihi. Rana socijalizacija izuzetno je neophodna za ove pse, a s dobrom obukom mogu postati i psi za zaštitu. U Italiji su izuzetno popularni i dobri čuvari obitelji i kuća. Na 7. mjestu liste nalazi se Južnoafrički mastif. Južnoafrički mastif je jak pas poznat po prijateljskoj naravi prema obitelji i djeci, te manje prijateljskoj naravi prema strancima i životinjama. Južnoafrički mastif psi su poslušni, inteligentni, samouvjereni, dominantni i teritorijalni. One koje vole će štititi do smrti i upravo ova činjenica ih čini jednima od najhrabrijih pasa na svijetu i odličnim psima čuvarima. Nisu najbolji za početnike i zahtijevaju vlasnika koji će se nositi s njihovom teritorijalnošću, dominantnošću i jakom zaštitničkom nastrojenošću. Ako planirate nabaviti ovog psa, savjetujem da pogledate video top 10 znakova da pas želi dominirati vama. Na 6. mjestu liste nalazi se Dogo Argentino. Dogo Argentino, poznati i pod nazivima Argentinska doga i Argentinski mastif, je snažan, izdržljiv i mišićavi pas. Dogo Argentino pas je zaštitnički nastrojeni, dobro raspoložen, energični, ljubazni i odani. Oni nisu previše prijateljski, a posebno ne toleriraju druge životinje i strance. Imaju izraženi lovački nagon i apsolutno im je neophodna rana socijalizacija. Također zahtijevaju iskusnog i dobrog vlasnika. S dobrim odnošenjem prema ovim psima dobivate izuzetno odanog i hrabrog obiteljskog čuvara. Ako još uvijek nisi podijelio video s prijateljicama i prijateljima na društvenim mrežama, nadam se da hoćeš jer najhrabriji psi tek dolaze, ali ako ti se video sviđa, pozvam te da se pretplatiš na kanal i postaneš novi ljubitelj životinja. Na 5. mjestu liste nalazi se Kanarski pas. Kanarski pas je rijetka, velika i hrabra pasmina pasa. Dresura poslušnosti i rana socijalizacija ovih pasa je apsolutno neophodna. Kanarski psi su dominantni, sumnjičavi, smireni, snažni i nježni. Ovi psi su apsolutno odani vlasnicima, uvijek oprezni i sumnjičavi prema drugima. Iako se ne preporučuju početnicima, ako se vlasnik pravilno odnosi prema njima, bit će jako nježni obiteljski čuvari. Na 4. mjestu liste nalazi se Belgijski ovčar. Belgijski ovčar je nadaleko poznati, okretni, oprezni, odani i hrabri pas. Imaju široki spektar primjene, ali u posljednje vrijeme najpoznatiji su kao policijski psi. Belgijski ovčari psi su zaštitnički nastrojeni, samopouzdani, prijateljski, oprezni, marljivi i aktivni. Ove prijateljske pse izuzetno je lagano trenirati. S druge strane, riječ je o izuzetno energičnim psima i za mnoge vlasnike njihova razina energije može biti prevelika.
za samo nekoliko trenutaka vidjet ćete top 3 najhrabrije pasmine pasa na svijetu. Pa krenimo! Na trećem mjestu liste najhrabrijih pasmina pasa na svijetu nalazi se pasmina Rottweiler. Rottweiler pas spada u sam vrh najodanijih pasa koji obožavaju svog vlasnika i obitelj. Izuzetno su pametni i snažni psi čuvari. Bez obzira na veličinu i snagu prijetnje, oni će se suprotstaviti ako je to potrebno i upravo zato slove kao najhrabriji psi. Rottweileri su samopouzdani, samouvjereni, dobročini, neustrašivi, poslušni, oprezni, hrabri i mirni. Tako ako tražite mirnog, ali opet snažnog i pametnog obiteljskog čuvara, tada je Rottweiler odličan izbor za vas. Na drugom mjestu najhrabrijih pasmina pasa na svijetu nalazi se pasmina Doberman. Pasmina koja ima sve odlične karakteristike kada je u pitanju obrana vlasnika je definitivno Doberman, jer oni su i uzgajani u tu svrhu. Dobermani su samouvjereni, neustrašivi, inteligentni, energični, poslušni, oprezni i odani. Dakle, osim hrabrosti, ovi psi su neustrašivi, suzdržani i pametni. Koristi ih se u razne svrhe, ali jedna od njih je definitivno osobna zaštita. Slijedi najhrabrija pasmina pasa na svijetu, spremni! I najhrabriji psi na svijetu su psi pasmine Njemački ovčar. Njemački ovčar je jedna od najpoznatijih i najpopularnijih pasmina pasa na cijelome svijetu, a to uopće ne iznenađuje kada se pogledaju njihove iznimne karakteristike. Koje? Karakteristike Njemačkih ovčara su visoka inteligencija, samouvjerenost, poslušnost, opreznost, radišnost, hrabrost i odanost. Dakle, ovi psi su hrabri, predani, poslušni, neustrašivi, pametni i impresivni u obavljanju svake zadaće koje im se zada. Odlično obavljaju zadaće zaštite stoke, kuće i ljudi. Hrabrost Njemačkih ovčara potvrđuje činjenica da će za svoje najmilije, iako su izuzetno inteligentni, bez razmišljanja riskirati svoj život. Njemački ovčari definitivno zaslužuju titulu najodanijih, ali i najhrabrijih pasa na svijetu. Kao najbolji čovjekovi prijatelji, gotovo sve pasmine pasa posjeduju karakteristike hrabrosti i odanosti. Ipak najodaniji psi prednjače u hrabrosti i upravo zato se često radi o jednima od najpopularnijih pasa na svijetu. Ako znaš za još neke pasmine koje sam propustio u videu, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najvećih, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!